ću iskoristiti priliku prije nego što podijelimo svjedodžbe da čestitam svim ovim našim polaznicima, nekada i odraslim, a i djeci, i roditeljima djece i porodicama svih ovih naših učača Korana, svima čestitam, svi su dali svog vremena za ovog njihovog uspjehu, da Allah bude ako voda zadovoljan sa svima. Sad ćemo podijeliti, kaže, evo Hafiz je spomenuo, a je išlo na rečima, žao mi, prošli put nisam dobila svjedodžbe, sad smo podijelili svjedodžbe da imaju svjedodžbe, znači kao uspomena na ovaj dan. Alodžić, Aisha. Begić kaže, ja ređu, on je morao otići u Sloveniju sa porodicom, ako ima nekog njegovog da se uzme. Trumbić, Muharem. Trumbić, Hadži Rasema. Trumbić, Hadži Mujko. Abadžić, Elvir. Abadžić, Hamza. Rakanović, Ibrahim. Bojagić, Merima. Abadžić, Adis. Gorčević, Tarik. Abadžić, Rijad. Hrvić, Ahmet. Umihanić, Amila. Halilović, Jasmina. Zahvaljujem vam se svima na pažnji, na saboru. Allaha molim da budemo od dženevskih skupina.